Bili smo dakle uživo u sudnici Haškog suda, formalno sada rezidualnog mehanizma tog suda i čuli smo, kao što ste uvodno i od samog suca imali prilike biti podsjećeni, posljednju prvostupanjsku presudu koju ovaj sud iznosi. Komentiram je sa mojim prvim današnjim gostom, to je povjesničar Tvrtko Jakovina. Dobar vam dan, dobro nam došli. Hvala lijepo. Slušali smo zajedno presudu. S jedne strane 12 godina obojci u odnosu na onu prvu presudu kada su bili oslobođeni, čini se kao korak naprijed, no s druge strane, s obzirom na sve ono što je ostalo iza djelovanja službe državne bezbednosti, hoće li ova presuda ikoga učiniti smirenijim ili zadovoljnijim? U Srbiji vjerojatno da, jer nedvojbeno je ovdje rečeno da njih dvojica nisu odgovorni za veliki plan, osim što su sudjelovali u obučavanju onih koji su odgovorni za zločine. I to je, kao nekom tko ne gleda to kao pravnik, zvučalo prilično nejasno zbog toga što su na nekoliko mjesta i u nekoliko situacija uspjeli dokazati da su čak i one jedinice koje su bile nazvane po jednome od ove dvojice visokih službenika službe sigurnosti Srbije bili tamo, izabrali, brinuli se oko svega, ali ništa više od toga nije otišlo. Prema tome, sve što se događalo u Beogradu očito ostaje ne više za pravnike nego za povjesničare. No, s druge strane, bez obzira na to kako će tko, čini mi se kao i svaku presudu Haškog suda do sada, iščitavati, a svatko iščitava iz nekog svog kuta, čini mi se koji nastoji učiniti što povoljnijim za sebe, činjenica jest da je ovo posljednja presuda, ujedno jedina presuda koja ipak na neki način lišava mogućnost političkog vodstva tadašnje Srbije da se izmakne u potpunosti iz odgovornosti. Da, ne nužno je, u pravnom smislu. Je, da, to je sve skupa točno. Ali znate, prošlo je od toga rata i od trenutka kada je Milošević prestao biti vladar u Srbiji, prošlo je nekoliko desetljeća, od rata 25 godina. Od trenutka kad se ovoj dvojici sudi gotovo 20 godina. Dakle, sve pravne ili političke prave reperkusije su zapravo se dogodile već i ono što se trebalo dogoditi, to se dogodilo. Dakle, ovo će ostati važno ljudima u regiji ili ponekima u regiji koji će s jedne strane biti ne do kraja sretni, a iz druge strane oni koji će zapravo ovo nastojati protumačiti da je Srbija izmaknuta. Dakle, bilo je pojedinaca, bio je kaos raspada jedne zemlje, ali mi zapravo ovdje nismo čuli one glavne riječi. Dakle, tko je financirao? Od kud su ti ljudi dolazili? Dakle, ti ljudi koji su bili na čelu obavijesnih struktura, oni nisu dolazili kao privatni pojedinci koji su vikendom išli stvarati jedinice ili savjetovati ili prebacivati dio svojih jedinica pod zapovjedništvo nekoga koji je bio u strukturi još JNA i tako dalje. Dakle, to nije mogao biti privatni posao. Ti ljudi koji su dolazili iz Beograda u Ilok ili u Golubince ili negdje drugdje, oni to nisu mogli raditi kao zainteresirani pojedinci u raspadajućoj zemlji i nakon što se zapravo zemlja u mnogim dijelovima već bila potpuno počela funkcionirati drugačije. Dakle, taj dio, tu zadovoljštinu ili ono što bi bilo logično, ono što je zapravo logično pitanje na koji način, tko financira te Frenkijevce, tko su ti ljudi koji su se javili, od kud su oni došli i tako dalje. Dakle, taj dio ovdje nije uspostavljen. Mi zapravo nemamo to. Mi smo dobili nekakvu točku koja je više, koja je sigurno bolje nego oslobađajuća presuda, jer ovo je logičnije, ovo je spaše nekakav, rekao bih, možda i obraz mehanizma u određenom smislu, ali zapravo glavna pitanja ovdje nismo dobili i mislim da će to na tome ostati. Dakle, u državne strukture, u političke strukture, u čitav taj jedan veliki plan koji je morao postojati barem kod nekih, u financije koje su tekle, u dopremu, opreme koja je morala dolaziti od negdje, o tome zapravo više, dakle, to će ostati za povjesničare da utvrđuju. E sad, koliko je Haški sud u cjelini
ipak iskorak iz te perspektive povjesničara koji žele rasvijetljiti sve okolnosti. Pitam vas to zato što su neki od mojih sugovornika, kada smo prije nekoliko tjedana slušali i analizirali presudu Ratku Mladiću, mnogi od tih mojih sugovornika, pogotovo oni koji su na ovaj ili onaj način surađivali sa Haškim sudom, upozoravaju da iza njega ostaje doista jedna povijesna riznica koja će itekako olakšati povjesničarima da oni možda upotpune tu sliku koja nije potpuna. Apsolutno, ali i prije nego dođemo do te razine koja će biti prisutna sa arhivom i sa različitim povjesničarima iz različitih zemalja dugi niz desetljeća. Dakle, svega ovoga neće biti kad će se ljudi, povjesničari, baviti još haškim mehanizmom i tribunalom. To je jedna razina. Druga razina je da zemlje koje su nastale raspadom Jugoslavije same, vjerojatno po svojim pravnim mehanizmima, ne bi učinile mnoge od ovih stvari. Dakle, ipak se nešto dogodilo, ipak je postojao pritisak. Postojao je pritisak da se Mladić izručio Hagu. Nešto se ipak dogodilo i ja bih rekao, koliko god to bilo malo i koliko god vjerojatno sve skupa bilo preskupo, predugo, preneučinkovito ili nedovoljno efikasno, to je bolje nego ono što smo mi ili što bismo mi na ovim prostorima učinili sami, na pravnoj razini čak. Što se tiče povijesti, što se tiče arhivske građe koja je skupljena, materijala za suđenja, to još uvijek, naročito ovih sudskih ili odvjetničkih timova koji su pripremali, to je jedan segment onoga što povjesničar koristi. Dakle, to su dokumenti koji su trebali dokazivati ili opovrgavati određene tvrdnje ili optužbe ili mišljenja. Međutim, bez obzira na sve to, to je nevjerojatno veliki broj materijala koji se nalazi na jednome mjestu, koji je verificiran, kojeg se vjerojatno može ponegdje dopuniti u arhivima nekih važnih pismohrana koje još nismo vidjeli. Međutim, u tome smislu ovo će biti vjerojatno jedan od najbolje izučenih ratova u narednim desetljećima gdje će to intrigirati i studente prava i povijesti u Nizozemskoj, ali i sve druge na svijetu, jer će materijal se nalaziti ne samo na, ne znam, u Sarajevu gdje su bili prijedlozi ili na ovome prostoru, bit će trajno u Hagu pohranjen, vjerojatno će pristup elektronski biti moguć, lak, iz svakog dijela svijeta i to osigurava da ćemo mnoge detalje koje su za sudske procese možda bile nevažne ili su mogle izaći iz optike i tako dalje, saznavati sa vremenom. Međutim, to sa stvarnim osjećajem pravde i zadovoljštine koju je sud trebao dati, na što smo mi svi ovdje dosta naučili, zapravo nema veze. Neka ocjena koju onda možemo dati Haškom sudu sada u cjelini, iako doduše ovo je opet prvostupanjska presuda, pa i dalje će trajati jedan proces koji će se odvijati još uvijek pod tim mehanizmom, međutim, ovo je zadnja prvostupanjska. Pa gledajte, ja bih sigurno ocijenio to pozitivnim ili dao pozitivnu ocjenu. Ona možda ne bi bila visoka, ali nešto se dogodilo za Evropu. Vrlo diplomatski, ali zapravo jasno rečeno. Mogli su više, ali je mogli to... su puno više. Mogli ali su je puno to i dalje brže. Više nego što bi bilo... To je više nego što smo u povijesti čovječanstva imali i sigurno puno više nego što bi ove civilizacije odavde same učinili. Zadržimo se sad nakratko na samom Simatoviću i Stanišiću. Možda griješim, možda to je samo iz moje osobne vizure, ali čini mi se da je ovo jedan segment rata koji nije bio u fokusu toliko građana ili javnosti, možda ga nisu bili toliko ni svjesni. I kada smo pratili izvještaje, u prvom planu su među pobunjenim srpskim formacijama bili neki zapovjednici na liniji fronte, neki političari i tako dalje. Ovaj segment kao da možda ga nismo bili niti dovoljno svjesni. Sigurno, ali to su oni koji su puno važniji i koji su bili vjerojatno mozak iza mnogih od operacija i za onih koji su izgledali i nastupali poput manekena i koji su konačno jednim dijelom i došli k nama, kao što je bio kapetan Dragan i kao što su bili ti koji su bili istureni ili u prvom planu ili medijski možda dirnuti. Smisao ljudi koji su radili poslove koje je radio Stanišić i Simatović je da se ne vide, nego da obave posao kojega su činili. Međutim, oni ne nastupaju, kao što sam rekao, kao privatne osobe. Baš zato što nemaju iza sebe svjetla reflektora, što nisu mogli na taj način mobilizirati ljude. Baš to je pokazatelj da oni nastupaju u ime
ozbiljnih, moćnih struktura, kakve postoje u svakoj državi, da se razumijemo, to samo po sebi nije zločin, ali je ono što su činili u tom trenutku je bilo vrlo problematično i tu vezu, taj put od točke A, od mjesta gdje se u jednom raspadajućoj Europi, raspadajućem hladnoratovskom sustavu, raspadajućoj federaciji pokušava stvoriti nešto novo, taj put ovdje nismo vidjeli. Dakle, to 12 godina sigurno nije. Možda oni nisu jedini koji bi trebali biti ovdje spomenuti, međutim, nitko drugi iz tih struktura nije spomenut. Mene je ovo podsjetilo doduše na jednu drugu stvar. 28. lipnja 1914. godine i atentat koji se prije 107 godina dogodio u Sarajevu također je iza sebe bi imao jednog šefa tajne vojne službe u Beogradu, APIS-a, koji je do današnjeg dana zapravo predmet interpretacija. Je li on činio to sam ili je to činio u znanje dvora? Da li je izazivanje atentata u Sarajevu bilo u interesu tadašnje kraljevine Srbije, do kojeg točke? Dakle, 107 godina je prošlo, vi klasičnog, konačnog, nedvojbenog pravorijeka zapravo nemate. I s jedne strane, ovo će manje biti za ovaj slučaj, zbog tog što je rat na prostoru bivše Jugoslavije puno bolje dokumentiran, puno je više dokumenata, puno više je stranaca bilo prisutno, promatralo. Mnogi će dokumenti izlaziti van iz različitih drugih zemalja koje su bile prisutne s ambasadama, sa svojim konzulatima, izaslanicima i tako dalje, sa svojim tajnim službama. Međutim, za te podatke će proći desetljeća, možda u nekim slučajima i više od toga. Nastavit ćemo razgovor, odlazimo sada samo uživo do Škabrnje. Tamo nas čeka moj kolega Ranko Stojanac. Ranko, čuli smo presudu, a čuli smo i prvi komentar tvrtka Jakovina ovdje u studiju. 12 godina zatvora za ključne ljude službe državne bezbednosti na početku ratova u bivšoj Jugoslaviji. I eksplicitno spominjanje, bez obzira na to što je izostao ovaj kontekst udruženog zločinačkog pothvata, nekih od zločina na koji su se dogodili tijekom Domovinskog rata u Hrvatskoj? Pa svakako u Hrvatskoj je to od Škabrnje pa do Dalja, preko Kostajnice, Sisačko-moslavačke županije i tako i tako dalje. S nama je Zoran Ražov, stanovnik Škabrnje, čovjek koji je praktički bio toga dana na fronti u borbi. Glavici. Kako je to izgledalo? Da vam kažem iskreno, ja sam se digao ujutro u 5 sati, nas je po 4 držalo straže te, bila je smjena, a već ujutro od 4 sata su tenkovi gore zagrijavali se tu u Donjim Biljanim poviš nas. Kako je završilo, nažalost? Kako je završilo? Paka, poblisu nam sve skupa oko 100 ljudi iz sela, porušili kuće, popali, crkvu su srušili, vidite kakva je sada, kakva je prije bila, vidite one ruševine, užas! I sada, evo epiloga, 12 godina su dobila oba dvojica. Po meni to je trebalo još više, ali eto, bolje i to nego ništa. Znači, zadovoljni ste u stvari? Da, da. I šta stanovnici uopće kažu? Ovi mladi, šta kažu mladi? Mladi, još su više mladi nekako za to zagrijani. U Igoru ne mora se oprostiti, to sve što su pobili narod, nekom je oca, nekom majka, vidite ovoga jednoga tu kako ide. Njemu su ubili i oca i toga, svukli gola. Gola ga svukli i mušli ga i ubli. I strica su mu ubli i dida. Hoćeš ti reći da se Škabrnja tek tako neće oporaviti još neko, još desetke godine? Ne, sigurno ne. Sigurno ne. Hvala vam lijepo. Bio je to jedan od branitelja Škabrnje, svjedok s kojim smo pričali prije. On je spominje jednog mladog momka koji ne vidimo ovdje u kadru, kojem su ubili jednog od rodbine, oca. Gotovo da nema ovdje kuće koja nije stradala. I to je to. Ovaj kraj će ostati, po meni čini mi se, vječito balzamiran u tom zločinu koji nisu sigurno krivi, ali su eto doživjeli 63 mrtvih baš u tom napadu, 48 civila. Ne znam, idemo dalje, drugi mladi, čuli ste i sami, kažu oni su još žešći, to je možda i problem, možda je trebalo smirivati, međutim ostaje to na nekom drugom, mislim na organe naše vlasti, svakako i drugih republika bivše Jugoslavije, da polako rade na toj mržnji edukacijom. Vidimo da kazna je tu, ali šta ostaje u knjigama, šta će povjesničari zapisati, a onda učitelji preneti djeci, možda je to najvažnije od svega toga. Hvala ti, Ranko. Ranko Stojanac javio nam se uživo iz Škabrnje. Dalje je s nama tvrtko Jakovina, povjesničar. Zajedno smo i pratili izricanje ove presude.
Čuli smo dakle Ranka, tvrtko, molim vas, da samo podsjetimo i gledatelje koji možda nisu dovoljno dugo u ovom procesu koji traje više od 20 desetljeća de facto, odnosno od 2003. 20 desetljeća će biti kada su prvi put uhićeni. Što znamo u ulozi jednoga i drugoga faktografski? Da uvedemo malo gledatelje dublje. Jovica Stanišić. Dakle, njih dvojica su bili na čelu civilne tajne službe u Srbiji i iz jugoslavenskih struktura su naravno prešli i tu je riječ, ja bih rekao, o profesionalcima koji su se, kakvi su postojali u svim republikama, u svim strukturama. Vjerojatno je to ratovanje na samom početku 90-ih izgledalo ponekad kod njih i bizarno, jer su oni vjerojatno poznavali one koji su gledali s druge strane ili koji su mogli pretpostaviti da se nalaze sa druge strane vjerojatno vrlo intimno ili svakako na ti. Međutim, tim više što je riječ o ljudima koji nisu bili nacionalno, dakle tu je bilo različitih nacionalnosti koje su se naprosto po svojim lojalnostima našli na jednoj strani ili odlučili biti u jednoj strani. To je za Simatovića sigurno takav slučaj. Međutim, imali ste dakle jedan mehanizam profesionalaca koji su nastavili služiti u jednoj drugoj državi i to je ili u drugačijem sustavu ili sustavu koji je bio drukčiji u odnosu na ono što je bilo do 90. ili 91. godine. To se isto dogodilo i sa Mladićem koji je nekoliko tjedana prije osuđen konačno, da su te ideologije zapravo isparile i da su se oni hvatali ili pronašli novog gospodara. Za Jugoslavensku narodnu armiju to je bio poseban važan, delikatan trenutak da pronađu onog tko će biti zapravo isplatitelj financija, ko će financirati tu strukturu, jer je ideja JNA u jednom trenutku bila ne možda do kraja na Miloševićevoj strani, nego na centralističkoj ili unitarnoj Jugoslaviji koja bi se odmaknula možda od tog koncepta kakvog je imao Milošević. Međutim, s Miloševićem ste imali nekoga tko je pregovarao i sa JNA i tko je mogao pregovarati sa strukturama i saveznim i republičkim tajnim službama i tko je mogao imati kontrolu nad Srbima u Hrvatskoj i nad Srbima u Bosni i Hercegovini i tko je bio poželjan sugovornik i onih struktura u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini koji su bili na unitarnoj platformi i koji su bili na četničkoj platformi, bez obzira što je on dolazio iz starih struktura, jeli, raspadajuće Jugoslavije. To je jednim dijelom bilo omogućeno veličinom Srbije ili brojnošću Srba i s druge strane tu je bila Miloševićeva vještina. Taktička vještina. I on je to koristio na samom početku. Podcjenjujući, međutim, bez obzira na ove žrtve koje su bile u Škabrnji, podcjenjujući snagu otpora koje će se dogoditi u pojedinim sredinama, prije svega najprije u Hrvatskoj. I taj podcjenjivački stav se, ja bih rekao, reflektirao i na samom početku i na načinu da taj rat nije trajao ili išao onako kako je bilo zamišljeno, jer je bilo zamišljeno da će to biti ples jednim dijelom, da neće biti otpora. Činjenica da je vojni poziv bio puno manje popularan među Hrvatima je zapravo bio zamijenjen sa idejom da ovdje nemate borce ili da nećete imati one koji će biti spremni se boriti. I to je stvorilo takvu situaciju. Vjerojatno je to učinilo rat još krvavijim, naravno, i dugotrajnim. Međutim, sve to što se ovdje događalo u Kninu, među vojnicima, u bilo kojim garnizonu, dakle, to je moralo biti financirano iz onog mjesta otkud su se financije proizvodile, gdje je novac bio tiskan, otkud je to moglo doći, na način na koji je to funkcioniralo ranije. Dakle, policijske postaje, kad ste se jednom odcijepili od Hrvatske, netko je morao plaćati plaću, netko se morao brinuti za uniforme i tako dalje. To je dolazilo
preko ovakvih kakvi su bili Frenki i Jovica Stanišić. To nije moglo doći drugačije. To nisu bili neki drugi ljudi. Bez obzira što su oni iznad sebe imali političare i bez obzira što su oni bili skriveni, što ste rekli, kao obavještajci, što je zapravo njihov posao. Međutim, to nismo vidjeli. Mi to nismo utvrdili, kao što to nismo utvrdili zapravo niti s ove strane, niti s hrvatske strane nedvojbene podatke koje bi bili u tom smislu jasne, bez obzira što je potpuno logično i to je nešto drukčije nego što je ovaj sudac rekao. Dakle, vi možete pretpostaviti, ali ako nemate nedvojbenu sumnju koja je iz konteksta se može utvrditi, onda zapravo ne možete osuditi. Ali tako da su njih dvojica s 12 godina nakon tolikog pritvora zapravo za osobno prošli puno bolje nego što su možda mogli misliti ili što je svakako bilo potrebno. Međutim, 12 godina za nekog ko dolazi iz strukture Srbije, tko nije bio službenik niti Republike Srpske, niti Republike Srpske Krajine ovdje, to jest donekle satisfakcija, to može pokazati da, dakle, nitko nije toliko slijep niti lud da ovu vezu nije utvrdio, ali zapravo je ispalo da su oni, kako, Frenkijevci su bili što? Crvene berete su bile što? Kako su oni njih mogli helikopterom prevoziti? Otkud su ti helikopteri bili? Tko puni taj benzin? Tko daje ta odobrenja? Dakle, tu je veza morala postojati sa Srbijom, o čemu mi zapravo, kao što kažem, ćemo razgovarati s povjesničarima. Očekujemo naravno i pretpostavljam sljedećih dana, tjedana i mjeseci i reakcije daljnje na ovu presudu. Hvala vam puno na današnjem komentaru. Tvrtko Jakovina, povjesničar, bio je naš gost.